Poštovana publiko i ljubitelji glazbe, dobra vam večer i dobrodošli na ovogodišnji, božično-novogodišnji koncert Puhačkog orkestra Josip Kašman. Kao i uvijek do sada, božično-novogodišnji koncert započeli smo tradicionalnom himnom Lošinju, autora Vitorija Kraljeta i aranžera Josipa Smojgara. Neka ovaj koncert bude poklon svima koji prate Puhački orkestar, koji ga vole, podupiru i cijene. Dar svima koji ste se ovdje okupili da zajedno uživamo u božično-novogodišnjem ugođaju. A sve to pod dirigentskom palicom maestra Davora Mužića. Glenn Miller Parade. Miks je jednih od najpoznatijih pjesama američkog skladatelja, dirigenta i aranžera Glenna Millera. On i njegov orkestar bili su jedan od najpopularnijih i najuspješnijih bendova 20. stoljeća i ere big bendova sa 16 izdanih ploča broj 1 i 69 top 10 hitova. American Patrol, Moonlight Serenade, St. Louis Blues March i In the Mood samo su neki od mnogobrojnih Millerovih hitova koje ćemo večeras čuti. Maestro Mužić, izvolite. Thank you.
Grease je američka romantična musical komedija iz 1978. godine temeljena na istoimenom musiclu. Film prikazuje živote podmazivača Dennya Zukoa i australske studentice Sandy Olson, a glume John Travolta i Olivia Newton-John. Njegov album sa soundtrackom završio je kao drugi najprodavaniji album godine u Sjedinjenim američkim državama. Poslušajmo najpoznatije hitove: Grease, Summer Night, Hopelessly Devoted to You i You Are the One That I Want. Briljantin i Maestro Mužić, izvolite. Thank you.
Kao i svake godine želimo se zahvaliti financijerima i sponzorima Puhačkog orkestra. U prvom redu to je grad Mali Lošinj i turistička zajednica grada Malog Lošinja. Zatim su tu još i Jadranka Turizam i Jadranka Trgovina, Pučko otvoreno učilište Mali Lošinj, turistička zajednica Kvarnera, Primorsko-goranska županija, Lošinjska plovidba brodogradilište, Karlovačka pivovara, More Nikola Dragoslavić, Lovačko društvo Halmac Nerezine, Radio Mali Lošinj, Radio Jadranka, Pizzerija Buldog Dražen Miličević, Agencija Mediteran Željko Šoša, Lovačko društvo Kamenjarka, Ured ovlaštenog inženjera građevinarstva Mario Hoffman, Klesarstvo Kavedoni i Art Fizio. Svi vrijedni donatori, pojedinci, prijatelji i podupiratelji Puhačkog orkestra istaknuti su ove godine na prigodnom popisu uz ovogodišnji program koncerta. Zahvaljujemo svim sponzorima koji su i ove godine omogućili održavanje tradicionalnog nautičkog koncerta. Zahvaljujemo svima koji svojim radom i angažmanom pomažu u djelovanju orkestra. Također, posebna zahvala poduzećima, ustanovama, poslodavcima te osnovnoj i srednjoj školi koji uvijek imaju velikog razumijevanja za sve potrebe naših članova kod javnih nastupa. Zahvaljujemo na uspješnoj suradnji grupi lošinjskih mažoretinja na čelu sa gospođom Anom Buljeta i Emom Maljić. Zahvalu zaslužuju i naš medijski pokrovitelj Radio Mali Lošinj, Radio Jadranka, te portal Otoci.net, Novi List i Radio Rijeka. Dajmo jedan lijepi aplauz za sve ovo. Slijedi nam Bamboleo, pjesma na španjolskom jeziku iz 1987. godine romsko-francuskog benda Gypsy Kings s njihovog istoimenog albuma. Bamboleo bi se na španjolskom mogao prevesti kao njihati se, njihati ili visiti. Sada već kultna pjesma postala je svjetski hit za Gypsy Kings i od tada su je obradili mnogi izvođači. Flashdance, What a Feeling, pjesma je iz filma Flashdance iz 1983. godine s glazbom Georgea Morodera, stihovima Kit Forcija i nedavno preminule pjevačice Irene Cara. Glazba i stihovi pjesme nastali su prema posljednjoj sceni iz filma u kojoj glavni lik, to jest glavna glumica, pleše na audiciji za grupu sudaca. Osjećali su da bi plesačeva ambicija za uspjehom mogla djelovati kao metafora za ostvarenje bilo čijeg sna. Pa poslušajmo, maestro, izvolite. Thank you.
Prije nego što nastavimo s programom, napominjemo da je i ove godine ovaj koncert humanitarnog karaktera. Puhački orkestar Josip Kašman i ove godine priključuje se manifestaciji Advent na Lošinju u humanitarnoj akciji prikupljenja novčanih sredstava za opremanje senzorne sobe, to jest novog prostora koji se uređuje za djecu s poteškoćama u razvoju. Također za nabavku vage potrebne u osnovnoj školi u prostoriji za sistematske preglede i nabavku vage za novorođenčad za potrebe patronažne sestre. Za sve to potrebna su značajna sredstva, ali mi smo sigurni da zajedno možemo to postići. Kutije za vaš dobrotvorni prilog nalaze se pred ulazom u kino Sabu. Fireball je pjesma američkog repera Pitbulla s vokalom američkog pjevača Johna Ryana. Objavljen je u srpnju 2014. godine kao drugo izdanje s osmog Pitbullovog studijskog albuma Globalization. Bella Ciao, talijanska je protestna narodna pjesma s kraja 19. stoljeća koju su izvorno pjevali radnici Mondine u znak prosvjeda protiv teških uvjeta rada na rižinim poljima sjeverne Italije. Pretpostavlja se da su pjesmu Mondina modificirali i prihvatili kao himnu talijanskog pokreta otpora partizani koji su se suprotstavili nacizmu i fašizmu. Razno razne verzije Bella Ciao i dalje se pjevaju diljem svijeta kao himna slobodi i simbol otpora. Maestro, izvolite. Thank you.
Vilo moja, hrvatska je pjesma koju je skladao Ivica Badurina na stihove Vlasta Juretić. Proizvedena je na festivalu Melodije Istra i Kvarnera 1997. godine, a tada su je pjevali Vinko Coce i Klapa Krk. Velikim pljeskom pozdravimo našeg večerašnjeg gosta koji će zajedno s orkestrom izvesti ovu pjesmu. Dame i gospodo, Vedran Spasojević. Čikat. A sada malo božićnog ugođaja. Božićni miks splet je tradicionalnih božićnih pjesama u to vrijeme godišta Narodi nam se i radujte se narodi u aranžmanu Buce Roguljića. Odmah potom slijedi i Fall in Appropriate Christmas Carols. To je miks poznatih božićnih pjesama u aranžmanu Alistair Willera. Poslušajmo Silent Night Rock, Coventry Tango i Yiddish Bells. Maestro Mužić, izvolite.
A mi smo, draga publiko, stigli do gotovo samog kraja ovogodišnjeg koncerta, koji je ujedno i 39. nastup Puhačkog orkestra u ovoj godini, ali i 29. po redu božićno-novogodišnji koncert. Prigoda je to i zadovoljstvo predstaviti ovogodišnjeg novog, jednog novog člana Puhačkog orkestra. Inače bi bilo uvijek više. Podmladak, ove godine je to jedan, ali vrijedan. On je dobio priznanje za moj prvi nastup. Odlučio se svirati trubu. Dame i gospodo, Gilberto Hoffmann. Priznanja su dobili i članovi koji su u orkestru više godina. Nessa Salaman na alt saksofonu za 5 godina rada. Nje nema, ona je opravdano odsutna, pa dajmo joj jedan drugi aplauz za nje. Renato Picinić na udaraljkama za 15 godina rada. Marta Nikolić na flauti za 15 godina rada. Steno Vidulić na udaraljkama za 35 godina rada. I Mario Hoffmann na baritonu za 55 godina predanog rada. Malo čudno, 55 godina rada, ovako bi mu čovjek dao 50, ne više. Dobro, ajde. I kao i svake godine, već tradicionalno, grad ovom prilikom, grad Mali Lošinj, poklanja Puhačkom orkestru jedan novi instrument. Ove godine je to marching kasa koju svira Steno. Evo, on će vam ju sad pokazati. Dragi prijatelji, ove godine pozivamo vas nakon koncerta na druženje uz čašicu razgovora u prostoru Puhačkog orkestra gore iznad ove dvorane. I prije razglaza napominjemo, nemojte zaboraviti vaš dobrotvorni prilog. Zapamtimo da je dobro činiti dobro. Na kraju krajeva, kune vam vrijede, daj ne još 10 dana. I kao i uvijek do sada, naš koncert završava najpoznatijom koračnicom svih vremena. Radetski marš Johna Strausa starijeg. Hvala vam lijepa na sudjelovanju i doviđenja istom prigodom iduće godine. Maestro, izvolite.
još da otiđe do kraja.